U našem tijelu postoji organ o kojem se malo priča i još manje zna, a koji je neizmjerno važan za naše zdravlje i energiju. Timus ili prsna žlijezda. Drevna vedska i poslije egipatska civilizacija su jako dobro poznavale važnost i funkciju timusa te njegovu povezanost sa srčanom čakrom, da su ga nazivali točkom sreće, tronom duše i izvorom mladosti. U ovom ćemo vam videu objasniti jednostavnu metodu kako možete sami stimulirati timus i to u samo nekoliko sekundi dnevno, te tako podići razinu energije, neutralizirati stres i osnažiti imunitet. Učinite to prije nego što se ustanete iz kreveta kako biste povećali energiju, jer će vas to kompletno razbuditi i energizirati. Što je timus? Timus dolazi od grčke riječi thymos, što zapravo znači životna energija. Timus ili prsna žlijezda smještena je u prednjem gornjem dijelu prsnog koša i središnji je organ imunološkog sustava. Kod beba i djece svijetlo je ružičaste boje, dobro razvijen i težine oko 15 grama. Timus je najaktivniji oko treće godine života i stalno se povećava do puberteta kada dostiže maksimalnu veličinu. Tada je sivo-žute boje i mekane teksture. Dužina timusa je tada oko 6 cm, širina 4 cm, težina oko 40 grama. Poslije puberteta počinje lagana razgradnja tkiva timusa koje zamjenjuje masno tkivo. U nekim je slučajevima tkivo timusa očuvano i kasnije u životu. Timus ima važnu ulogu u sazrijevanju T limfocita i razvoju imunološke tolerancije. T limfociti su obrambene stanice koje mogu prepoznati i ukloniti razne strane faktore. Imunološke stanice prepoznaju stanice organizma kao svoje i ne reagiraju protiv njih, što se naziva imunološka tolerancija. U protivnom, ako dođe do reakcije imunoloških stanica protiv vlastitog organizma, dolazi do nastanka autoimunih bolesti. Dakle, ključeve imunosti u čovjeka drži timus, ali vrlo je zanimljiva činjenica da je to ujedno i organ ili žlijezda koja u tijelu najprije počinje starjeti. Ovaj raspad se naziva involucija, odnosno skupljanje timusa. Ljudi prolaze kroz taj proces zajedno sa svim ostalim kralježnjacima na planeti. Kao rezultat toga, naš imunološki sustav je podložniji bolestima dok starimo. Postajemo osjetljiviji na infekcije, rak i autoimune bolesti. Što utječe na timus? Očigledno, produktivnost timusa uvelike ovisi o hormonalnom okruženju. Istraživanja sugeriraju da hormonski ekosustav odraslog ljudskog organizma, koji se razlikuje od onog u dječjem tijelu, uzrokuje postupnu degradaciju timusne žlijezde. Vanjski uzroci, kao što su neadekvatna i loša prehrana, izloženost otrovnim tvarima iz okoliša i trauma, mogu potaknuti involuciju timusa, vjerojatno kroz hormonsku neravnotežu, koju ove situacije izazivaju, te kasnije aktivirati autoimune bolesti. Nakon uočavanja nedovoljne uspješnosti, pa čak i štetnosti kod upotrebe antibiotika i cjepiva kod problema s imunitetom, trenutno znanost polaže ogromne nade u produžetak i kvalitetu života kroz oporavak funkcije prsne žlijezde uz pomoć matičnih stanica. Timus i njegova energetska važnost. Prvobitno u vedskoj, pa kasnije i u staroegipatskoj civilizaciji, čakre i pripadajuće žlijezde su bile najvažnije značajke u percepciji organizma i zdravlja. Jedan od tjelesnih sustava koji je pretrpio najviše pogrešnih shvaćanja do danas jest naš endokrini ili žlijezdani sustav. Drevni Indijci i Egipćani vrlo su dobro znali kako su energetski sustavi ili čakre povezani sa žlijezdama. Ovdje se u stvari radi o dva načina opisivanja iste stvari.
jedan kroz prizmu duhovnih i suptilnih znanosti drevnih civilizacija, a drugi kroz prizmu moderne znanosti. Ako dekodiramo, na primjer, egipatske simbole, vidimo da je svetost prokreacije vrlo uočljiva u drevnoj egipatskoj umjetnosti. Kada vidite dječaka ili mladića, vidite neku vrstu boce na njegovoj glavi. To je timus koji je najaktivniji kada je dijete u maternici. On je po njima kritični aktivator svjesnosti. Timus i maternica međusobno su povezani u ciklusu života. Naše fizičko tijelo opskrbljuje se životnom energijom kroz čakre preko žlijezda. Svaka od njih hrani i regulira specifično područje. Naime, timus je povezan sa srčanom čakrom Anahatom u kojoj se po vedama nalazi duša koja lebdi na pet vitalnih zrakova. Duša je naše pravo jastvo. Na sanskritu se ona naziva atma. Simptom duše je svjesnost. Izvor duše je Bog ili Bhagavan. Priroda duše je vječnost, znanje i blaženstvo. Sat, čit, ananda. A svrha duše je potpuna predaja i služenje kroz odnos s izvorom ili Bogom. Sve te odlike duše su u materijalnom svijetu i materijalnom tijelu prekrivene do određenog stupnja, ovisno o razini svijesti. Otvaranjem naše srčane čakre povećavamo našu spremnost da oprostimo i pokažemo suosjećanje. U stvari, čin davanja uvijek potječe iz srca. Naš jezik pokazuje da to znamo intuitivno, pa tako imamo izraze kao dajem vam ovo od sveg srca, nudim vam ovo svim srcem itd. Prema tome, davanje ljubavi prirodno se provodi od strane onih s otvorenim srcem. Timus je također mjesto odakle potječe namjera, a to je veza između emocija srca i razuma jezika. To je ono što čini udah prije nego progovorite. To je mjesto gdje se formira namjera iza riječi koje ćete potom izgovoriti. Možemo reći da vaše srce osjeća na određen način o nečemu što ima za reći. Energija se tako penje u grlenu čakru, ali prvo prolazi kroz timus, dajući poticaj za pripremu govora udisanjem daha ili zaustavljanjem daha da vas spriječi od govora. Zato često i ne kažete ono što vam je na vrhu jezika. Timus djeluje kao nekakav detektor energije, zato na primjer imamo poteškoće s govorom kada smo uzrujani, jer je protok energije iz srca zamišljen da bude miran, smiren i to je jedina vrsta energije koju timus razumije. Kako aktivirati timus? Zašto su drevni timus nazivali točkom sreće? Zato jer pomaže u dizanju energije, neutraliziranju stresa, jačanju imunološkog sustava i cjelokupnog zdravlja. Timus jednostavno stimuliramo našim vlastitim rukama. Ruka se inače smatra simbolom božanske zaštite i blagoslova. Naše su ruke naš najkorišteniji alat za širenje mnogih izraza ljubavi koji dolaze iz našeg srca. U različitim vremenima i kulturama za iscjeljivanje su osmišljane brojne metode polaganja ruku. Držeći ruke na bolnom mjestu sa željom da si pomognu i tako ublaže bol, ljudi su od davnina iscjeljivali rane i bolesti. Svi znaju da svaki čovjek kada ga nešto zaboli, odmah stavlja dlan na to mjesto sa željom da bol prođe. Ova reakcija je instinktivna. To je refleks jednak onome zahvaljujući kojemu oko trepne kad nam nešto poleti u lice. Svi ljudi drže ruku na bolnom mjestu, pa i obje ruke ako ih jače boli. Ako je bol nesnosna, oni pritišću to mjesto. Nitko se ne pita zašto je to tako i postiže li se nešto time. Međutim, većina ljudi tvrdi da im je jednostavno lakše dok se ruka drži na bolnom mjestu. S obzirom na blizinu timusa i prsne kosti,
prsna kost djeluje kao zvučna ploča i pojačalo akustičnih vibracija. Ako se osvrnemo na desetke tisuća godina tijekom kojih je baš kost bila poželjan materijal za proizvodnju glazbenih instrumenata, zahvaljujući svojim rezonantnim karakteristikama, možemo vidjeti da ta metoda tapkanja kosti na mjestu timusa ima još jedan dobar razlog. Kako pronaći točku gdje je timus? Timus se zapravo nalazi na pola puta između srca i grla, to jest one jamice na dnu prednjeg dijela vrata, i to odmah iza prsne kosti. Dodirivanje ovog područja može pomoći u stimulaciji i resetiranju timusa. Timus zamislite kao poveznicu između uma i tijela. Zbog stresa i bolesti on se skupi, zbog čega se osjećate manje energično. Ovu životnu energiju u sebi možete ponovno uravnotežiti jednostavnim tapkanjem na mjestu gdje se nalazi timus. Tehnika stimulacije timusa dodirom. Blago lupkanje, dodirivanje, tapkanje i lagana masaža ove točke su vrlo učinkovite metode koje pomažu podizanju vaše energetske vibracije. Tapkanje timusa pomaže u smanjenju stresa, poboljšava vaš imunološki sustav i poboljšava protok kisika. A ovo olakšanje ne događa se samo u trenutku kada izvodite lupkanje timusa, postojat će kumulativni učinak tijekom vremena koji će vam pomoći da se osjećate i budete zdraviji, fokusiraniji i energičniji. Najbolje vrijeme za ovu metodu je ujutro. Učinite to prije nego što se ustanete iz kreveta kako biste povećali energiju, jer će vas to kompletno razbuditi i energizirati. Ako to ne stignete uraditi ujutro, naravno možete to uraditi bilo kada tijekom dana, ali preporuča se da se to ne radi prije odlaska u krevet, jer bi vas moglo razbuditi baš u periodu kada se želite zatvoriti i odmoriti. Tapkanje timusa radi se brzim, ali nježnim pokretima u trajanju od 15 do 30 sekundi. I ponavljam, to možete raditi jednom, ili dva, ili tri, ili čak pet puta dnevno. Pri tome duboko i svjesno dišite. Udah kroz nos, izdah na usta. Naravno, možete izgovarati i neku pozitivnu afirmaciju u tom trenutku, molitvu ili mantru. Tapkati ili lupkati možete raditi bilo kojom rukom. Možete, na primjer, upotrijebiti vrhove svih prstiju i palac da se svi dodiruju i čvrsto tapkate. Stimulirati timus možete i šakom, ali treba blago lupkati, nemojte se jako udarati o prsa. Ovdje možete zamisliti kako se Tarzan lupa po prsima, ali pazite, nježno. Što se tiče brzine lupkanja, za 15 sekundi izvedete nekih 50, a za 30 sekundi oko 100 lupkanja. Dakle, lupkate brzo, ali nježno. Nemojte pojačavati jačinu tapkanja ili lupkanja, jer to nema nikakvog energetskog efekta. Blago tapkanje je sasvim dovoljno i efekt je maksimalan. Saznat ćete kada se to vaša točka sreće aktivirala. Imat ćete osjećaj da vam prolaze trnci po tijelu i imat ćete osjećaj radosti i sreće. Može proći određeno vrijeme dok ne osjetite nešto. Budite uporni i vježbajte. Radite ovu vježbu svaki dan, barem jednom dnevno, 15 sekundi prije ustajanja, i sigurno ćete doživjeti njenu učinkovitost. Ako ste bolesni i pod stresom, ako imate napadaje panike, anksioznosti, radite ovu vježbu nekoliko puta dnevno i bit ćete u mogućnosti povratiti svoju životnu ravnotežu. Ostale metode stimulacije timusa. Tko nije primijetio da glazba dodiruje srce i utječe na raspoloženje? Slušanje i stvaranje glazbe može biti katarzično za naše emocionalno stanje.
Zvuk budi uspavane osjećaje iz hibernacije, pomaže u njihovom procesuiranju i čišćenju. Širom svijeta, medicinske ustanove raznih tipova nude glazbenu terapiju kako bi se njihovi pacijenti vratili u dodir sa sobom i otvorili se svojoj okolini. Za stimulaciju timusa slušajte glazbu koja vas nadahnjuje na radost i pozitivu. Pjevajte kao da nitko ne sluša. Plešite kao da nitko ne gleda ili svirajte glazbeni instrument. Također, odlične su metode koje potiču protok energije. Kombiniraju pokret, dah i meditaciju, kao što su joga ili tai chi, te neke vrste energetskog iscjeljivanja. Najveća usluga koju možemo pružiti sebi jest preuzeti kompletnu odgovornost za svoj život na svim razinama. Nijedna nam zdravstvena metoda u ovom svijetu ne može pružiti vječnu mladost, jer to nije niti smisao ovog postojanja. Sve što možemo željeti i dobiti je maksimalna optimizacija zdravlja. Zapamtimo, sve materijalno što želimo trajno zadržati samo će nas s vremenom unesrećiti i zaustaviti proces napretka. Ako naučimo biti u isto vrijeme duhovno budni i fizički vrijedni, zadovoljni sada i ovdje, bez obzira na sve, ta lakoća jednog mudrog življenja bit će naš sigurni put ka postupnoj duhovnoj evoluciji i predaji Bogu u čistoj ljubavi. To je ono za čime duša žudi. I samo to je ono što nas može učiniti istinski sretnim. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, lajkajte, komentirajte i podijelite ovaj video. Pretplatite se na kanal i dodirnite ikonu zvonca za obavijesti. Mislite da radimo dobar posao i želite novčano podržati naš rad? To možete učiniti uplatom na račun ili klikom na ikonu srca pokraj kojeg piše hvala, a nalazi se odmah ispod videa. Svi detalji o računima nalaze se i u opisu videa. Hvala svima koji nas vjerno prate.